We are so happy that he is coming so close to Medjugorje, and we're hoping that his plane flies right over Medjugorje. Yes, we're just so happy that he's coming this way to visit the people here. A meni je to u redu. Ja mislim da je bitno da se oni ne žure. Doći trenutak I zato, a milijuni ljudi ovdje već dolaze I uvijek će dolaziti. Doći vrijeme kad ja ovdje neću biti I vi, ali će ovdje ljudi uvijek dolaziti. Ovo će doista I već je na neki način srce svijeta. Mi znademo ljudi koji tamo idu sa Bogom moliti, a to je ono što crkva uvijek na neki način potiče, da se ljudi Bogu mole. A gdje se ljudi Bogu mole, istinski dožive I unutarnja, I prosvjetljenja, I ohrabrenja. A fenomen Međugorje je proces studiranja. Znate, ja znam da često puta ljudi malo zamjeraju što je crkva spora, ali ona je spora, ali uvijek dostiže.